U javnoj predškolskoj ustanovi Dragan Kovačević sve mjere i preporuke nacionalnog koordinacionog tijela se poštuju. Strogo se vodi računa o higijeni ruku i prostora, osoblje nosi zaštitne maske i trude se da djeca što više vremena provode vani. Roditelji su u obavezi da izmjere tjelesnu temperaturu djetetu prije polaska u vrtić, a o tome računa vodi i medicinsko osoblje. Sve mjere poštovat će se i u narednom periodu kada će ova ustanova organizovati dežurstva. Poštujući preporuke Ministarstva prosvjete da u radnim sobama ne smije biti preko 15 djece, ove godine smo odlučili da u julu mjesecu organizujemo rad u tri vaspitne jedinice. Znači, radit će vaspitna jedinica Radost, centralni vrtić gdje će boraviti djeca od 3 do 6 godina, vaspitna jedinica Bambi za djecu jaslenog uzrasta i vaspitna jedinica Lastavica, to je novina od ove godine u toku ljetnih mjeseci, gdje će biti djeca koja su već boravili u Lastavici i djeci iz vaspitne jedinice Ciciban. Ako bude roditelja zainteresovanih da njihova djeca, mislim još uvijek zainteresovani da njihova djeca borave u julu mjesecu u našim vrtićima, otvorit ćemo još jednu vaspitnu jedinicu da bismo ispoštovali sve mjere. A što se tiče avgusta, najvjerovatnije će raditi vaspitna jedinica Bambi zbog rekonstrukcije drugih objekata i pripreme za rad za septembar. Uprava i zaposleni ulažu maksimalne napore kako bi boravak djeci bio što prijatniji, pa su im i u ovoj situaciji izašli u susret. Sa tog nekog pedagoškog aspekta, s obzirom da se djeca onako tokom ljetnih mjeseci teže prilagođavaju i kad im se mijenjaju vaspitači, mi smo odlučili da ove godine vaspitači rade više dana, znači najmanje 10 dana će raditi po dva vaspitača u grupi. Tako da aktivnosti će biti organizovane naravno svakodnevno, da bismo njima boravak učinili što ljepšim i trudit ćemo se da borave što više vani na čistom vazduhu jer su svakako dvorišta sva uređena. Ova ustanova može se pohvaliti kvalitetnim radom što dodatno motiviše roditelje da upisuju djecu. I ove godine interesovanje je bilo veliko, a svi roditelji koji još uvijek nisu upisali mališane mogu to uraditi i u narednom periodu. Ove godine je upisano oko 2200 djece, kao što znaju roditelji, upis se vrši elektronskim putem, tako da roditelji koji su zainteresovani mogu da dođu u centralni vrtić i da upišu svoju djecu u pedagošku službu, tako da tokom ljetnih mjeseci se također trajati upis. Higijena u javnoj predškolskoj ustanovi Dragan Kovačević na zavidnom je nivou. Briga o djeci je prioritet, pa poručuju roditeljima da mjesta za strah nema i da su mališani na sigurnom.